Kad krećete u poslovne vode, jedan od pojmova s kojim ćete se svakako susretati su zadužnice. Što su zadužnice te što sve trebate znati o njima donosimo u sljedećim minutama. Zadužnica je pisana isprava, odnosno instrument koji osigurava naplatu potraživanja. Njome se izdavatelj zadužnice obvezuje da će ispuniti obvezu upisanu njezinom imatelju. Dvije su vrste zadužnica, obična i bjanko zadužnica. Obična zadužnica je potvrđena kod javnog bilježnika, njome dužnik daje suglasnost da se radi naplate zapljene svi računi koje ima kod banaka, te da se novac tih računa izravno isplaćuje vjerovniku. Izdaje se u jednom primjerku i ima učinak pravomoćnog rješenja o ovrsi. Njezina praktičnost je u činjenici što vjerovniku omogućuje zaštitu i naplatu potraživanja bez potrebe vođenja sudskog postupka. Sam obrazac za običnu zadužnicu nije propisan, te se on mora sam sastaviti. Bjanko zadužnica je sadržajno slična običnoj zadužnici, no u njoj se ne mora unaprijed odrediti tko je vjerovnik, kao ni iznos tražbine, te se izdaje na propisanom obrascu i može se izdati samo na najviše propisane svote. Dužnik tako može izdati bjanko zadužnicu na obrascu s naznakom najvišeg iznosa do 5.000, do 10.000 kuna, do 50.000, do 100.000 kuna, do 500.000 i do 1.000.000 kuna. Bjanko zadužnica također se potvrđuje kod javnog bilježnika. Prije provedbe ovrhe od strane FINA-e na temelju obične i bjanko zadužnice, vjerovnik, to jest osoba koja je u posjedu drži zadužnicu, mora se obratiti FINA-i sa zahtjevom za naplatu. Tim zahtjevom tražiti da se sredstva uplate na njegov račun s računa njegova dužnika, odnosno osobe koja mu je zadužnicu predala u posjed. Kada bjanko ili obična zadužnica pristigne na naplatu, FINA ne smije odmah prenijeti sredstva s računa dužnika na račun vjerovnika, već mora proteći rok od 60 dana od kad je FINA zaprimila bjanko ili običnu zadužnicu. I tek nakon proteka tog roka FINA daje nalog banci dužnika da se vjerovniku isplati svota osigurana zadužnicom.